Sada ćemo razgovarati o mitovima koji su vezani uz sljepoću. Sad, kad neko kaže vama, može li slijepa osoba živjeti sama? Prvo će ljudi reći, pa ne može, kako će slijepa osoba živjeti sama? Vi ste u krivu. Slijepa osoba može živjeti sama, briniti se o sebi, briniti se o kućanstvu, kuhati. Jedino što mi to sve radimo sporije, možda nećemo uspjeti 100% očistiti nešto ako izneredimo, ali možemo jako dobro funkcionirati samostalno u svom domu jer ga jako dobro poznajemo. Drugi mit koji često susrećemo je taj da osoba koja ne vidi bolje čuje. Ali to zapravo nije točno. Mi čujemo jednako dobro kao što čuju osobe koje nemaju poteškoća s vidom, ali mi cijeli život taj svoj sluh treniramo i bolje obrađujemo informacije. Vi kada vidite vaše prijatelje, članove obitelji, prepoznajete prema licima, pogledom, a niti jedna slijepa osoba ne vidi lice i mi se fokusiramo na glas te osobe. A kada si fokusiran na glas, ti svoj sluh treniraš. Kada meni nešto padne na pod, ja po zvuku odmah znam su li to ključevi, je li to kemijska olovka, je li to torba, jer svaki predmet kad pada na pod ima drugčiji zvuk i otprilike mogu znati gdje ću ga tražiti, a recimo kada osobi koja nema poteškoća s vidom nešto padne na pod, on će samo pogledat, podignuti to i neće se uopće truditi zapamtiti kako je to zvučalo. Znači, kao što sam i spomenula, mi razlikujemo ljude i prepoznajemo po glasu, jer svatko od nas ima specifičnu boju glasa. Isto tako što se tiče emocija, po načinu na kojem neko govori možemo osjetiti je li neko sretan, tužan, je li euforičan. I kada poznajemo dobro tu osobu, kada s njom razgovaramo na telefon, što ja imam jako puno iskustva, ja mogu točno znati je li ta osoba hoda, je li leži, je li sjedi, je li u dnevnom boravku, a mnogi me znaju zvati iz WC-a, misleći da ja to neću saznat. Uglavnom ja znam po ozvučenju da su u WC-u, ali uglavnom šutim da osobi ne bi bilo neugodno. Jedna još stvar koju ljudi misle, a nije točna, jest da slijepe osobe kada hodaju broje svoje korake. To nije točno iz razloga što svaki korak je različite duljine i sad ako mi kažemo imam 50 koraka do pekare, to uvijek neće biti 50 koraka jer jedan dan smo malo poletniji pa će nam biti veći korak, a drugi dan smo ljeniji, ne da nam se pa lagano koračamo pa se na taj i to je zapravo i opasan način kretanja, već mi se krećemo uz pomoć dugog bijelog štapa, tako da prođemo obuku od strane stručnjaka. Mnogi misle da slijepe osobe, ali sve slijepe osobe se služe brajevim pismom. I tu ćemo vas razočarati. Brajevo pismo ćete naći na lijekovima, a da toga niste ni svjesni, odnosno na kutijama od lijekova. Naći ćete ga u liftu, pored svakog broja vidjet ćete neke točkice. Brajevo pismo je pismo namijenjeno za slijepe osobe i većina ljudi smatra da sve slijepe osobe koriste se brajevim pismom, što zapravo je totalno krivo. Mi imamo oko 200-tinjak članova, njih možda 7 ili 8 aktivno i dobro koristi brajicu, jer brajica je pismo koje se jako teško uči, a o tome ćemo vam malo više pričati u idućem videu. I još jedna zanimljiva činjenica, nekad nam ljudi kažu pa dobro, jel vi možete prepoznati ljude prema opipu, da mu opipaš lice? Ne možemo, prvo sad to je i nelagodno jer ne želimo imati baš fizički kontakt, pogotovo ne s osobom koju ne poznajemo i kada nekome dotaknemo lice šta možemo prepoznati, aha ovo je nos, ovo su usta, ovo su oči, posebne crte lica se ne mogu prepoznati, stoga to ne prakticiramo i ako neko kaže evo stavi ruku na moje lice, tako ćeš me prepoznat, izbjegavajte to i to ne preporučamo nikako. Postoji mnogo još uvijek mitova, ali ovi su najčešći s kojima se mi susrećemo. I još jedna bitna stvar, kada razgovarate sa slijepom osobom, ljudi se boje
spominjati riječ vidimo se. Jesi li gleda utakmicu? Jesi li čita knjigu? I onda tako izgovore i skamene se i smatraju da su nas uvrijedili. Ne, niste nas uvrijedili. Koristite standardni hrvatski jezik. Mi želimo da razgovarate s nama kao i s drugim osobama koje nemaju poteškoća s vidom. I što ja volim pitati, ako kažemo nekome čujemo se, šta to znači? Nećemo se vidjeti, čujemo se preko telefona. Ako se vidimo, vidimo se na kavi, vidimo se na druženju, koristite standardni hrvatski jezik, ne trebate paziti ispred slijepe osobe koje ćete izraze koristiti. Tako da riječi vidimo se, jesi li gleda, jesi li vidija, slobodno možete koristiti u komunikaciji sa slijepom osobom. Evo, ovaj dio smo završili, a gledajte nas u idućim videima jer ćete u njima saznati još puno važnih informacija o slijepim osobama.